Poštovani gledatelji televizije Jadran, srdačan pozdrav. Na početku smo još jednog izdanja emisije Čakula na Jadranu. Danas na početku i gledateljima islamske vjeroispovijesti čestitke u povodu velikog praznika Ramazanskog Bajrama. A naši gosti danas u studiju, svi su s povodom i to redom. Višestruko nagrađivani hrvatski branitelj Mate Buljubašić, pukovnik Hrvatske vojske u mirovini, nedavno izabran za predsjednika glavnog stana Udruge Hrvatske domovinske vojske od 1941. do 1995. Član je Udruge veterana 4. gardijske, ali i autor nekoliko zbirki pjesama i organizator natječaja domoljubne poezije. Nadalje razgovaramo i sa Tomislavom Mrduljašom, glazbenikom i skladateljem. Danas prvenstveno u ulozi direktora Splitskog festivala govorit će o koncepciji ovogodišnjeg 56. festivala zabavne glazbe Split, koji će trajati 3 dana od 7. do 9. srpnja. U trećem dijelu naše Čakule na Jadranu gošća nam je i Danica Radoslavljević iz direkcije Dječjeg festivala Mali Split, koji se tradicionalno održava odmah nakon ovog velikog na Prokurativama, dakle 10. srpnja. Bit će i dio članova iz Dječjeg zbora Srdelice, kao i solistice Laura i Leona Radić, izvešće skladbu sa ovogodišnjeg Malog Splita. U temi tjedna danas smo također u glazbenom tonu. Naime, prošlog vikenda u Omišu 50. godinu za redom čula se dalmatinska pisma na tradicionalnom festivalu dalmatinskih klapa Omiš 2016. Imamo i nešto duži reportažni zapis iz Baške Vode, a na početku emisije poslušajmo i prognozu vremena do kraja tjedna. Sutra u srijedu unutrašnjosti promjenjivo, mjestimice s kišom i ponekim pljuskom s grmljavinom. Na Jadranu pretežno sunčano uz povremeno više oblaka, tek lokalno je moguć poneki pljusak uz grmljavinu. Na Jadranu će puhati umjerena i jaka bura, a najviša dnevna temperatura na kopnu do 27, te na moru do 33 stupnja Celzijeva. U četvrtak i petak na kopnu djelomice, a na moru pretežno sunčano. I za vikend će biti uglavnom sunčano i vrlo toplo. I kako smo najavili, naš današnji prvi gost u Čakuli na Jadranu, hrvatski branitelj Mate Buljubašić, pukovnik Hrvatske vojske u mirovini, nedavno izabran za predsjednika glavnog stana Udruge Hrvatske domovinske vojske od 1941. do 1995. Član Udruge veterana 4. gardijske, autor nekoliko zbirki pjesama i organizator natječaja domoljubne poezije. Bogata biografija. Gospodine Buljubašić, lijep pozdrav, dobro nam došli. Pozdrav vama, TV Jadran. Imotski, Sinj, Austrija, Split, Brač, Njemačka, sve ovo do dolaska 1991. u MUP, pa slijedi ratni put u domovinskom ratu. Može li ovo u nekoliko rečenica, evo, ovo razdoblje vašeg života do uključivanja u domovinski rat? Pa, zapravo, prvi put sam, kad je to je bilo 68. godine, nakon završenog gimnazije u Sjemeništu, sam emigrirao u Austriju. Ali bila je nesreća, to je s jednim mojim rođakom koji je dobio politički azil, a mene su vratili, nas Hrvate, jer su 68. godine Česi upali Rusi upali u Čehoslovačku, tako da su nas sve vratili, nismo mogli dobiti politički azil, to je bio prvi put. I drugi put sam ja otišao u Njemačku, zapravo nakon 90. godine ovdje sam pripreme odradio za FC Köln iz Fortuna iz Düsseldorfa. Köln je bio smješten u Lava Fortuna u Makarskoj, u Meteora. I onda sam poslije toga dobio papire, zapravo su vidjeli da bi mogao se uklopiti tamo kao turistički djelatnik i dobio papire, inače se nije moglo jer nismo bili članica Europske unije. Ja sam tamo sredio papire, počeo rat i onda sam ja praktično emigrirao iz Njemačke. Tako je, neki su već tamo pristizali, ja sam pobjegao iz Njemačke, uključio se u MUP. I poslije toga na opsade i blokade, raketne baze i baza u Žrnovnici i potom kao dozapovjednik prve samostalne satnije po raznim terenima, znači 91. druga i tako dalje i tako dalje. Poslije sam bio u Hrvatskoj ratnoj mornarici kao načelnik opće logistike, isto tako odradio. 2004. godine sam otišao u mirovinu.
tako. Ajmo se vratiti na vaš ratni put od 91. Kad je bilo najteže, što vam se najviše urezalo u sjećanje? To je teško je reći kad je bilo najteže. Zapravo, najteže vam je kad izgubite prijatelja. Dakle, onda vam sve pada, ali moralo se ići dalje. Tako da sam ja izgubio svojih 6 prijatelja, pripadnika moje satnije, jel? Kao dozapovjednik, tako da je, mislim, to uvijek se prisjetiti, zaista nešto teže ne može biti. I kad sam bio ranjen, mislim, ja sam se osjećao, ono, ka briga me, jel? Bitno je da su mi živi ljudi. Tako da sam ja skrivao ih u stine. Ja govorim, bit će svega, samo sačuvate mlade ljude, jer ja sam bio 40 godina, oni 18, 19, 20, tako. Natrpali smo vam suze na oči. Evo, prećemo na neke svjetlije teme. Nosilac ste nekoliko odlikovanja, brojnih nagrada i priznanja. Aktivni ste u Udruzi veterana naše legendarne 4. gardijske, a prije nekoliko dana izabrani ste za predsjednika glavnog stana Udruge Hrvatske domovinske vojske od 41. do 95. na čemu vam i mi od srca čestitamo. Pa evo, predlažem da ovog trenutka pogledamo i kadrove. Kako je to izgledalo? Vi ćete nam, gospodine Bašić, malo prokomentirati. Pa evo, vidite, tu je ovaj, ta izborno radno predsjedništvo kojega vidimo ovdje na slici. Zapravo, Udruga Hrvatske domovinske vojske osnovana 1909, evo, Don Ivan Lendić, naš duhovnik, vidimo ga ovdje. Tu je i gospodin Damir Dukić iz Županije, tako da je bilo Županije iz grada, ljudi koje su postali kao predstavnike, što me posebno veseli. Udruga domovinske vojske je osnovana 1941. 1945. se zvala osnovana 1991. godine. No, međutim, kako je prošle godine došlo do izmjene zakona, oni su trebali uskladiti statut i po novom zakonu se preustrojiti. To nisu napravili. Mi kao podružnica nismo bili pravna osoba, tako da smo mi osnovali praktično novu udrugu na temeljima ove stare udruge. Dakle, i zašto smo, više nije 41. 45. nego 41. 95. Zato što sam ja smatrao da bi, recimo, ovi koji su bili i u onom ratu, kao recimo moj otac i svi, ujac, tetak i tako dalje, pa ja i moj sin nekako mogli biti objedinjeni u nekakvu udrugu. A što biste mogli kazati, evo, ova novoosnovana udruga, što je danas cilj u današnjoj Hrvatskoj? Zašto ćete se zalagati? Pa mi se zalažemo za prava, eto, onih branitelja već nema. Oni su poumirali. Zadnji nam je član naš umro nedavno, doktor Vid Mihotić, kojeg smo ispratili. Tako da ima još nekoliko. Imate profesora Tomaša koji je prošao križni put, koji je naš počasni predsjednik. I profesora Ivu Dragičevića još, koji je živ. I bili smo ja sam ih vodio na Bleiburg ove godine. Posebno, eto, nekako su se vukli. Ali to je zadnji put, to je sigurno. I onda nama je cilj kao udruge da i donekle, pa i na kraju posaslušamo njihova nekakva prava, jer su oni koji su obespravljeni godinama i zapostavljeni, da nekako mi kao udruga ipak pokušamo, niko je ne može nadoknaditi ono što su izgubili, to je sasvim jasno. A onda smo uključili branitelje, jer ima nas dosta branitelja u ovoj udruci, ima nas iz 4. brigade nekoliko, tako da smo zato kazali da to bude, će biti udruga od 41. 95. i mi ćemo postati kao pravna osoba sa glavnim stanom u Splitu. Dakle, Evo, rekla sam na uvodu, autor ste nekoliko zbirki pjesama, organizator natječaja domoljubne poezije. Kad se, gospodine Mate, rodio pjesnik u vama, eto da tako kažemo? A to je bilo još u Sjemeništu negdje, ja mislim da je to bio negdje, već sam imao tada 16-17 godina, drugi, treći razred. Imali smo najbolju profesoricu koja se ikad rodila i koja će se ikad roditi. Časna sestra Berhmana Nazor. Tako da je ljubav prema pjesmi, prema hrvatskom jeziku, ona nam je ulila. Nazor je prezime, i sami znate,
O Vladimiru Nazoru smo morali znati, ne samo Zvonimiru Vlađu na pamet, nego ma sve živa, jer ona je toliko ga je cijenila, volila, ja ne znam da su li bili u rodu. Tako smo tada imali zidne novine, jedne male, i tada su već moje prepoznatljivi bili moje ove pjesmice, pa su izlazile često na tim zidnim novinama i ta naša časna, od tada je krenulo, no međutim, a što ste tada pisali? Pretpostavljam ljubavnu neku poeziju obično u tim godinama? Pa dobro, u tim godinama ljubavnu. Je to neka preokupacija? Dobro, tamo u Sjemeništu niste baš, znate, ono, mogli to kasnije sam... Tema je Sjemena. To je ljubav, sam ostavljala za sebe ili za neke osobe koje sam kasnije. Ali inače, mene je domoljublje vezalo, stalno sam pisao to, na ono vrijeme se nije, to ne bi bilo dobro objaviti, jer bi vjerojatno završio zatvor, mislim, znate ono kako je bilo tako. Tako da sam ja vrlo malo i sačuvao iz tog vremena, ali u ratu, dakle na terenima, nisam imao šta raditi, onda bi ja uvijek nosio bi neku olovčicu sa sobom, jer to bi bila obično neka mala sitna olovčica koju uvijek nosim sa sobom kad mi nešto zapišem, ali mnoge su mi nestale kiša i snijeg i tako u borbenom rancu, divane streljivo, divane to sve skupa, tako da je dosta nestalo. Ali kad sam ja došao da zapravo izašao iz vojske, jer nemate puno vremena, 2004. godine, onda sam ja krenio, dakle, prikupljao najprije za prvu zbirku koja se zove Oltar domovine. Prikupljao sam pjesme koje su bile iz rata, onda sam napisao, druga je Ovislav Uj, jel? I treća je Hrvatski kamen ratnici. Dakle, nema je sad. To je Hrvatski... Nešto za kraj pročitati? Pa mogu pročitati za kraj. Začinimo čak u Lustikovima. No prije toga, kažem, uskoro će 5. kolovoza, Dan pobjede. Vi u oči Oluje organizirate i natječaj za domoljubne pjesme, pjesničku večer. Možemo malo o tome što možemo očekivati ove godine? Evo, slučajno u Zeljovićima smo se tamo našli Željko Selak i ja, još neki Jurica Ivanišević, Tomislav Zemunik i tako. Pa sam ja za generala Gotovinu organizira večeri poezije za njegove rođendane. Tako ima ovdje isječke iz novina i tako, sam se organizira. Zadnji sam, za njegov zadnji rođendan koji je bio mjesec i nešto dana prije nego je došao, no međutim ljudi se nisu bojali se pojavljivati da je ne bi slikalo, pa tako da bili su samo branitelji. Dakle, ovi kao ajmo neki političari ovamo tamo nisu baš bili. I onda su kazali... Kalkulirali. Onda su mi ovi tamo u Jesenicama kazali, kako ja to sve organiziram, bili ti kod nas večer poezije u Jesenicama, gore u Zeljovićima, jedno živopisno kameno selo, nešto prekrasno u planini. Ja govorim, a to je bilo Božiću, poslije već dolazi travanj, svima zovu mene, vi ste obećali, gospodine, nama. Ja govorim, jesam, ja sam mislio, oni će zaboraviti, no međutim nisu, i tako je počelo prije 6 godina. I ove, a zove se, naslov je, pošto je se radi o Oluji, ove godine će biti 7. kolovoza, pa eto, poziva i vas i sve ljude da dođu 7. kolovoza u Zeljoviće, u Zemunika dvore. Naslov je Rasplamsaj Oluje u pjesmi i srcu. Dakle, jeli, ovdje su čak stavili moju sliku ovdje kao, eto, ja to organiziram ovaj dio, dakle, ovaj dio, ajmo reći, kulturni. Sad ja već objavit ću natječaj za 1-2 dana, prikupljam, iz cijele Hrvatske se javim, Vukovara, Slavonije i tako dalje, ljudi se javljaju i onda pošalju mi svoje uratke. Ja to poslažim, napravim jedan zbornik i dodjeljuju se 3 nagrade. Aha. 3 nagrade su dodjeljuju, jel? Pa je prva nagrada je Gunga. A to je prva nagrada koju je dobio i Mladen Vuković. Ajmo malo prevesti za sve gledatelje, što je Gunga, što to znači? Gunga je dobila ime po jednom čovjeku koji ima puno djece, pošten, jedan veliki, težaki radnik. Dakle, nije to nekakav bijatovit, jedan obični, pošteni čovjek, ali težak i radnik koji je puno pješačio, išao, ne znam, u Dugi Rat, okolo vamo, tamo svugdje god trebalo da radi, vamo tamo vidite ga sa štapom koji nosi svoju torbicu, malo kruha, vjerojatno komadić i tako dalje iz tih vremena, ali izrazito pošten i odgojuje, ne znam, bit će imati sedmer, ne znam, puno djece ima i tako da je po njemu, i onda je to, eto, prošle godine je dobio Mladen Vuković tu Gungu, dodjeljuje se, znači, prva nagrada Gunga i još 2 nagrade
kao, eto, tako će biti ove godine. Prošle godine je dobila drugu nagradu Anita Martinac, poznata ova naša isto tako pjesnikinja i književnica. Dakle, ima interesa. Ima, kako ne, javljaju se puno, javljaju se jako, dosta je svih krajeva, tako je. A tako je i za četvrtu brigadu, da ne zaboravimo, ove godine isto tako se javilo, pa smo mi dodijelili isto tako tri nagrade. Sad možete zamisliti, kad neko dobije ovakvu jednu nagradu, prva ova je plaketa, vidite. Evo, možemo ovdje prema ovoj kameri. Naše veterana, ja sam dobio prvu godinu. Ovo je prva velika plaketa, to je prva nagrada veterana 4. brigade i dvi male, znači imamo tri nagrade. I tako isto, svake godine sa ovim Božom Zadrom, on je u stvari da potporu, zapravo rekao mi, mate, ti kako hoćeš radi, kako znaš, znači ja ti se ne mišam, a sve što ti treba ja ću ti dati. I tako hvala mu i na ovaj način mu zahvaljujem kao predsjedniku naše udruge. Što je on to, eto tako. A ovi moji iz Jesenica isto tako su meni, pored ovih zahvalnica i to sve skupa, isto ovako napravili jednu ovako zgodna jedna mala zahvalnica. To je bilo, ja mislim, drugu godinu isto tako je napisali jednom znak pažnje. Isto jedni krasni ljudi, to je jedno živopisno selo gori, to bi svak treba doći, poći malo obići i pogledati, tako je to. Ja se sad pripremam prikupiti, napravi zbornik i organizira večer poezije. Bude domjena krasan, bude koja klapa ove godine će biti iz Elektrodalmacije, klapa, mešovita klapa Elektrodalmacije, nastupit će, već smo dogovorili, tako je. Neće ostati sve na poeziji, moram vas malo pitati, s obzirom na političke prilike u Hrvatskoj. Hoćemo li nakon izbora u rujnu imati stabilnu vladu? Evo, kratko vaš komentar. Ma, ja bojim se da će se ponoviti stanje od prošlih izbora, pa će opet biti preslagivanja, nepreslagivanja i tako. Ja bar tako mislim. Onda ne predviđate stabilnost još? Pa ja sigurno ne. Moguće da se opet ponove izbori za isto 5-6 mjeseci. Tako da nisam baš optimista. Što se tiče Plenkovića, gospodina ovog u HDZ-u, mislim da je dobar izbor. Pa možda, eto, možda on donese neku prevagu. Dobro, vidjet ćemo. Toliko za sada. Hoćemo o stihovima zaključiti. Pa evo, ja ću prosvitati. Čakulu, evo, nešto po vašem izboru. Pa zapravo ja ću, ovo su moji hrvatski kamen ratnici, zadnja moja zbirka poezije. Ovo su treća Imotska bojna u Imotskom postrojavanju, dakle, i sad kako je došlo naslov Hrvatski kamen ratnici, udruga Biokovo, zapravo mi u Zagvozdu smo se pripremali otvoriti jedan spomenik. 21 momak je poginio u mala općina Zagvozd, 21, dakle, pretežno 4. brigada i tako. Pa sam rekao da je lijepo da je kamen i to sve skupa, ali bilo dobro da i riječi znaju ponekad duže trajati od kamena. I onda sam ja napisao pjesmu koju je 30. lipnja 2011. pročitao naš glumac Vedran Mlikota, znate sad glumci u Zagvozdu i tako, Hrvatski kamen ratnici. Okupili smo se ovdje otkriti kameni spomenim našim junacima Domovinskog rata koji su sanjali Hrvatsku. Mi moramo bdjeti da im snove ne pokradu. Zašto kamen? Pa oni su u kamenim kućama rođeni. Crkvi, kamenovi krstionici, kamenovi kršteni, kameni oltari, križevi sveci, zdenci, žrvnja, čemeri i ograde. Kamena im brda i planina rasvjetana koja danas za njih pletenice mirisne sviće. Spliče. Odoše ponosni, veliki kao razlistana im Biokova, dragi kao domovina koju su u srcu ljuljali, svoju ljubav za slobodom su krvlju iskupili. Poslije sebedarja su vraćeni putevima kamenim, kamenitim. Ovdje u Zagvozdu pod kamenom počivaju utvrdama tuge, čistim suzama obliveni hrvatski kameni ratnici. Otišli su dragovoljnu hrabrost obučeni, po poprsju domovine povezati konce, otimati mraku po komadić ljepote i umiriti vjetrove nemir. Ugasili su se sa danom i suncem crvenim koje se u naše more utapa. Nisu više mogli oči držati budne,
i neće moći više kriknuti zori i njenoj mekoći. Putniče, s puta kamenog siđi, stani. Prepolovi legane korake, dah neka ti zastane u grlu, šutnja na usni, srca neka ti se razigra. Kada iz kamena začuješ domoljubni šapat onih koji su kao ptice odletili u nebo. A onda lagano podigni čelo, nježnim pogledom poprati kako se iznad tebe danas rađaju nova sunca koja su u vatri iskovali, pretvorivši se u zvijezdu Hrvatsku koju su izrodili ispod nebeskih modrina. Zato neka žive o nama, sve dok se planina naša ponosno uzdiže, dok cvjetaju nova proljeća iznad orošenih zora koja su nam u okrilju usnula nakon Uskrsa. Evo. Gospodine Buljubašić, hvala na gostovanju. Hvala i vama. Evo, ja zahvaljujem televiziji Jadran zaista, koja je, eto, mogu jedino kazati, jedna svijetla točka u Hrvatskoj, pa vezano posebno za domoljublje zapravo i hrvatske branitelje, koja ne zaboravlja, koja je uvijek, kad je upalim, zapravo jedino i gledam, eto, koja je, ne, zaista je, pa evo, ja im zahvaljujem i neka tako nastave, vama također, eto, svima skupa, a posebno našem Verbi Verbatoviću, na prvoj crti i na svim crtama koji se zna naći u svako vrijeme, u svako doba kad ga pozovu, kako tako trče, kao da svoje vremeno, kao što smo mi sa strojnicama letili, on sa svojom kamerom. Hvala, hvala vam lijepo. Slijedi naša rubrika Tema tjedna. Prošlog vikenda u Omišu se 50. godinu za redom čula dalmatinska pisma na tradicionalnom festivalu dalmatinskih klapa Omiš 2016. Retrospektivom 50 godina Omiškog festivala, ovog vikenda svečano je otvoren jubilarni 50. Omiški festival dalmatinskih klapa. Koncert je otvorila legendarna klapa Trogir, a publici su se predstavile neke od klapa laureata Omiškog festivala. Ošjak, Filip Dević, Šibenik, klapa Luka iz Rijeke, klapa Luka iz Ploča, ženska klapa Cesarice, Nostalgija, Linđo, klapa Sinj, ženska klapa Neverin i Šufit iz Splita. Festivalska događanja u Omišu službeno je otvorio omiški gradonačelnik Ivan Kovačić. Svečanom otvorenju nazočio je ministar kulture Republike Hrvatske, doktor znanosti Zlatko Hasanbegović i njegova zamjenica Ana Lederer. Tom je prigodom ravnatelju festivala dalmatinskih klapa Omiš Miji Staniću uručio povelju povodom upisa klapskog pjevanja na UNESCO-ov reprezentativni popis nematerijalne kulturne baštine. Sve su ulaznice rasprodane, interes je veliki i iznad očekivanja. Klape su na tonskoj probi bile jako kvalitetne i mislim da će biti jedna jako, jako lijepa i ugodna večer. Večeras je retrospektiva u čast svih ovih 50 godina. Predstavit će nam se neke klape koje su svojevremeno žarile i pale na ovoj pozornici. Neke od njih više ne djeluju stalno, ali evo, skupili su se svečano za ovu prigodu. Omišljani su posebno ponosni na ovaj veliki značajni jubilej koji obvezuje čelnike grada u nastojanju da i naredni godina festival bude jednako dobar kao i do sada. Mogu reći da smo presretni, evo, 50. godina, okrugla obljetnica, tu došao nam je posjeti ministar i tu je dosta uglednih gostiju. 50 godina festivala, tu je dakle prošao veliki broj klapa koje su se preko Omiškog festivala itekako pokazali na hrvatskoj klapskoj sceni, a ne samo u Hrvatskoj, nego znamo da je otprilike 500 klapa djeluje ne samo u Hrvatskoj, nego vani u dijaspori i u drugim zemljama. Tako da smo ponosni i sretni da je festival kroz ovih 50 godina uspio opravdati svoju ulogu i promovirati i zadržati tradicionalno klapsko pjevanje. Turizam je u Hrvatskoj rastuća gospodarska grana. Zalaganje i trud koji se ulažu u turizam višestruko se isplate. Ovakve i slične manifestacije obogaćuju našu turističku ponudu i čine je prepoznatljivom u Hrvatskoj svijetu. 50. jubilarni festival dalmatinskih klapa, zaštićen UNESCO-om, dakle iznimno događanje, pokazuje da Dalmacija ima ne samo da je turističko središte, nego da je kulturno središte, a brojke nam pokazuju da mi kao Dalmacija, odnosno Srednja Dalmacija, privlačimo veliki broj turista, tako da prvih 6 mjeseci imamo 8% više
noćenja i 5% više dolazaka, tako da možemo biti više nego zadovoljni. Pa turisti koji su upoznati dolaze da bi upravo posjetili ovakva događanja, a oni koji nisu su ugodno iznenađeni. Tako da mislim da ovakva događanja sigurno treba i pomoći i treba ih što više marketinški, dakle, gurati prema vani i omogućiti turistima da što više sudjeluju u ovakvim događanjima. Ako je klapa krug, a središte je u Nišu, dijelovi se te kružnice šire po svim našim dalmatinskim gradovima. Trogirani su čvrsta karika ovog raspjevanog kruga. Obilježili su svom pjesmom prvi omiški festival, a u godinama koje su se nizale, klapa se može pohvaliti brojnim nagradama. Prvi dojmovi će sigurno da su proradile emocije, jer ja sam eto, samo 2 godine iza ovog festivala sam počeo pjevati. I ostali smo godine i godine ovdje, valjda ipak jedan tibar klapskog pjevanja koji je karakterističan za Trogir, što su znali prepoznati i žiri, i publike, i stručni žiri. Tako da smo, ja mislim, ako se ne varam, čak klapa sa najvećim brojem nagrada na omiškom festivalu. Ovaj tradicionalni način arhaičkog pjevanja je prepoznala svjetska baština za umjetnost i kulturu, koja je dalmatinsku pjesmu, kako se zna, uvrstila u UNESCO popis kulturnih baština nematerijalne vrijednosti, i koja je sigurno da je ovaj festival, pa pritom vada i naše malenkosti kao klapa koja je nastupila preko 30-40 puta na omiškom festivalu, su doprinijeli tome. Tako da je to sada je ova tradicijska pjesma je sada ima zasluženi odnos u kulturološkom pogledu ove naše zemlje. I mislim da je čast i svima koji pjevaju ovo i koji čuva tradicije dalmatinske pjesme, da su i time još više motivirani. Na svim kontinentima svijeta postoje gradovi koji se zbog kulturnog, povijesnog ili zemljopisnog značaja izdvoje. Različitost i zanimljivost tih prostora pozivaju ljude da ih posjete i ponesu sa sobom impresije tog kraja. Omiški festival svom prepoznatljivom klapskom pjesmom utisnut na karti svjetskih znamenitosti. Ponosno i sad leperša taj barjak od zlata, omiška je stina, simbol nas Hrvata.
Sve vrste radova na fasadama kuća, zgrada, apartmanskih naselja i poslovnih centara, iskustvo rada na više od 5000 objekata, završni radovi, unutarnje i vanjsko žbukanje, sanacije i postavljanje toplinskih fasada na području cijele Hrvatske, visoka kvaliteta i profesionalnost, kvalitetni, provjereni i atestirani materijali, vlastita oprema i mehanizacija. Posjetite naš veliki prodajni centar građevinskog materijala u Dicmu ili nas potražite na jukić-dam.hr. Vokel Vinjani Posuši otvorio je ekskluzivni izložbeno-prodajni salon na više od 9000 metara kvadratnih. Vokel vam nudi širok izbor keramike, sanitarije, klimatizacije, vodomaterijala, centralnog grijanja, laminata i parketa. Mogućnost povrata PDV-a ili dostave na kućnu adresu. Više informacija na www.vokel.com. Višegodišnje iskustvo, vrhunski, najučinkovitiji tretmani, Beauty Centar Gorica. Zablistajte uz trajnu šminku. Pomladite se tretmanima laserom, sve nepravilnosti i problemi na koži postaće prošlost. Uklonite kapilare mikrovalovima, a bore, ožiljke, strije ili celulit Carbox terapijom. Neželjene će dlačice nestati nakon tretmana laserom ili depilacije šećernom pastom. A višak kilograma se istopiti uz kriolipolizu, kavitaciju, radiofrekvenciju ili tretman HIT uređajem Hidrokolon. Vaša adresa za blistavi izgled, Kuća zdravlja i ljepote Gorica. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnim valovima ona me njiše, ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju, ja bi imao ljepotu da je pored. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. HEP. Više od struje. Naš gost u idućim minutama Čakoli na Jadranu je Tomislav Mrduljaš, glazbeni skladatelj, danas prvenstveno u ulozi direktora Splitskog festivala. Lijep pozdrav, dobro nam došao. Evo, dva su dana do 56. Splitskog festivala zabavne glazbe, pa evo da još malo ponovim ono što se već moglo i pročitati u medijima. Tri su festivalske noći, kako su koncipirane? Evo, u četvrtak. Evo, pozdrav svim slušateljima i gledateljima televizije Jadran. Evo tu smo, festival je pred vratima, stvarno, preksutra je prva večer. Potrudili smo se maksimalno da napravimo što kvalitetniji program, da ljudima to bude zanimljivo, da opravdamo to što mi organiziramo kod Dalmacija koncert festival, da opravdamo tu povijest koja nas je zadužila, jer mislim da je stvarno festival jedan glazbeni div koji je koji je iznjedrio toliko pjesama koje su danas opće hrvatska antologija, hrvatske glazbe. Pripremili smo i ovaj festival po šemi koju smo nekako složili prije tri godine. Znači, prva večer će biti koncert otvorenja samog festivala, ekskluzivni koncert nekog, recimo, izvođača koji je na neki način omiljen u publici. Lan je bio Parni Valjak, preklan je bio Oliver i Hauser. Ove godine smo pripremili da dođe Josipa Lisac. Nekako drago mi je da dolazi Josipa, ona je na neki način i jedan kamen u tom dugogodišnjem uspjehu Splitskog festivala i mislim da ona nije u ovoj formi još nastupila u Splitu, da ima koncert. Specifična po svemu kao izvođač. Tako je, specifična. Kako je došlo do te suradnje u stvari? Pa evo, nekako razmišljali smo šta, kako, jednostavno nije trebalo puno misliti. Josipa je ta koja može taj koncert iznijeti na jedan vrlo karakterističan način. Josipa ima svoju publiku, Josipa ima odlične pjesme,
Šta ću pričati o pjevanju Josipe Lisac, ima jednu karizmu koja ljude općini, koja ih nekako zalijepi, koja ih nekako privuče i mislim da će to biti stvarno jedan koncert za pamćenje i da će biti, evo, znamo po ulaznicama, mislim da ih više nema, možda ako ima nešto sitno, nemam pojma, ali mislim da ih više nema. Uh-huh. Dakle, Splićani su širokogrudno dočekali Josipu Lisica, vidimo to i po interesu za ulaznice, petak večer posvećena Momčilu Popadiću pod nazivom Svoju zvizdu slidim. Prošle godine večer bila posvećena Jakši Fiamengu. Tko sve pjeva, kako je zamišljena ta večer, to je isto već tradicija, mogli bismo kazati, jedna večer posvećena tekstopiscu. Evo, mislim da moramo na neki način dati počast ljudima, autorima stihova koji su na neki način isto obilježili Splitski festival i on je takav kakav je danas zahvaljujući njihovim lijepim stihovima. Nakon Jakše Fiamenga lani, ove godine smo odlučili posvetiti večer pjesmama koje je napisao Momčilo Popadić. Znači, izvešće se pjesme za koje je Momčilo radio stihove. U svakom slučaju, to su pjesme koje svi znaju. Znači, ko ne zna Oprosti mi pape, ko ne zna Čaj život vego fantažija, ko ne zna Tonku, ko ne zna Da mi je biti morski pas, što ljudi ne znaju, na primjer, da je to autor Momčilo Popadić, puno pjesama iz grupe Metak, Mirko Krstićević, na primjer, Zdenko Runjić, Rajko Dujmić, to su stvarno naši veliki autori koji su dali jedan veliki obol inače hrvatskoj glazbi. I tu nije bilo problem uopće sad se odlučiti, mislim, za koga. Tako je i došlo na red Momčilo. Ja sam sretan što nekako možemo dati počast u ime Splitskog festivala tom čovjeku koji je stvarno bio čovjek od pera, što bi mi rekli, i mislim da će to biti jedna večer stvarno za pamćenje, gdje ćemo mi prikazati što je taj festival značio, prije što znači danas i koje su to pjesme koje u stvari su njega napravile ovakvim kakvim je danas. A što se tiče samih izvođača, u toj večeri nastupit će stvarno naša hrvatska poznata imena, bit će i mlađih izvođača, bit će nekakve obrade, kombinacije, svega skupa. Trebao bi sad nabrojiti 19 izvođača, ali evo, nabrojit ćemo recimo, pjevaće Teddy, Belan, Oliver Dragojević, pjevaće Tomislav Bralić, Dejan Dvornik, izvodit će tu, bit će Klapa Campanel, bit će, na primjer, doće sam Rajko, koji će otpjevati Tonku, na primjer, Giuliano, Keđo, puno stvarno izvođača i mislim da će tu biti Zorica Konđa isto, šta ja znam sad, evo, ispričavam se, šta nisam sve, nema papir ispred sebe, ali evo, sve respektabilna imena i mislim da će to biti prava jedna... Na svoj način. Da, prava jedna glazbena poslastica. Onda slijedi finalna večer u subotu s novim skladbama. Evo, Nosač zvuka, CD je već tu. Ima tu različitih imena od veterana Splitskog festivala i opće glazbene scene pa do novih imena. Dakle, u finalnoj večeri. Je, evo, ovako. Mi smo htjeli na neki način da pružimo mogućnosti mladima, da im pružimo mogućnost te nekakve prezentacije na pozornici Splitskog festivala, jer stvarno mislimo da je to pozornica s koje kad zapjevaš nekako ljudi te čuju. I evo, dokazalo se lani, preklani, ovih svih prošlih godina, počevši od Grašine pjesme Moje zlato do, šta ja znam, Ne diraj moju ljubav, do Ultima Partence i tako dalje, Tomislava Bralića i ne znam, puno stvari koji su pobjedili, na primjer. I nekako to je dobar vjetar u leđa, pogotovo za mlade ljude. Jednostavno, radijski urednici, ljudi poslušaju to što je na Splitskom festivalu i onda to nekako možda shvate na nekakav način, aha, ovo je nešto na što moramo obrati pažnju. I mislim, bez obzira na društvene mreže, na internet, na YouTube, na šta ja znam, sve to skupa, mislim da ovo je jedan od najprirodnijih načina prezentacije pjesme i čini mi se da se nekako vraća ta popularnost festivala. Mi to gledamo po interesu. Interes je postao stvarno ogroman za Splitski festival. Ja ne bih htio sad prepisati sve našem uspjehu, ali mislim da je to sve zajedno se pokušava na neki način prikazati da taj festival znači
puno više možda nešto prije nego što je bio prije 7 godina. Mislim da je super sada to sve skupa. I to već će nastupiti izvođači tipa mlađih debitanata do iskusnih izvođača. Ima i starijih debitanata, ali su opet debitanti. U svakom slučaju, mislim da će biti jedna zanimljiva večer. Show program povjeren Petru Graši, naravno, ne slučajno. Pa eto, mislim da je to super. Nekako ćemo i tu će Petar nakon prepunog Spaladijuma, čovjek radi sa Arenu u Puli. Mislim da je uopće jedna baš prava atmosfera za njegov koncert. On će napraviti jedan mini koncert, znači na samoj finalnoj večeri. To je dok se ulaznice, dok hostese krenu i kupe kupone od ulaznica, znači glasove. Petar Graš će napraviti jedan svoj show program, cirka jednu 40 minuta i mislim da će ljudi uživati u tome. Tu će izvesti svoje vjerojatno najveće hitove od samih festivala pa dalje. Glazbena scena je živi organizam, mijenjaju se trendovi, evo ovo što si govorio, uopće percepcija zabavne glazbe, no čini se da Splitski festival ipak uspijeva odoljeti izazovima tih raznih stilova, mješavina ili već kako bismo to nazvali? Pa mislim da tu jedna, postoji ljudi koji su stvarno entuzijasti. Ja se nekako ubrajam među njih stvarno, jer nekako i u svojim godinama nekako osjećam se još uvijek da ima neku energiju da napravi nešto što mi je drago. I drago mi je što je to se prenosi, čini mi se, na našu dicu. Jer ako mi ne osiguramo našoj dici da čuju naše pjesme, neće nam to niko donijeti, ni izvanka, ni iz Evropske unije, ni iz Amerike. Mislim, ne ulazim sad u politiku, ali jednostavno, ako ti ne znaš koja je tvoja pisma, kako je tvoje prezime, niko ti to neće kazati. I drago mi je što su to naša i dica prihvatila nakon finalne večeri festivala, dječji festival u nedjelju. I baš mi je drago, to je uvijek, na primjer, festival koji ima više svita nego na finalnoj večeri pravog festivala. Jer to je jednostavno saživilo sa roditeljima, sa dicom. I ta pisma je lipo kad se prenosi na generacije. I to je jedna garancija budućnosti samog festivala. Tako da u nedjelju ćemo opet gledati dječji festival, što nije u organizaciji Dalmacija koncerta, ali na neki način povezano s ovim, se održava, znači, na istoj pozornici gdje je i glavna večer festivala. Evo za kraj, ima li pritisaka, očekivanja od strane izvođača? Pa najviše ima pritisaka od strane prijatelja i ljudi. Ima li očekivanja ljudi? Ima li koja ulaznica? To mi je sad ono rak rana sanjan po noći ulaznice, jer jednostavno moraš kompenzirati na sebe 300 ljudi koji te pitaju nešto. Jednostavno ti nemaš više ni glave, ni vremena za odgovoriti na svako pitanje u smislu tome. A što se tiče pritisaka, mislim, gledajte, svaki ima svoj neki autorski rad, postoji nekakav moment nekog autorstva i ja sam svjestan toga, ja sam isto autor. I uvijek ljudi vjeruju svoje pisme, šta ja znam. Evo, sad sam ja počeo zadnje vrijeme nešto radi, bio sam na Zagrebačkom festivalu, na primjer, sa Marijanom Banom, gdje smo čak i pobjedili, što je po meni vrlo zanimljivo bilo, jer šta ja znam, bilo bi nekako možda neprimjereno da napišem pjesmu za festival u kojem učestvujem direktno kao organizator, pa možda bez obzira što bi možda ta pjesma bila super, ali nije nekako, nije možda moralno da ja sa svojom skladbom nastupi na to istom festivalu i poznajem taj neki nerv autorski. I taj nerv autorski je uvijek intenzivan, on je uvijek prisutan. Da, to je dobro. I normalno da postoji nekakav dišpet, da postoji nekakva lagane mala tenzije, dobro, koje se kaže za stvari. Ali to i čini to. To je jednostavno glazba i to je i na posjetku i imamo i nagrade, tako da svako je možda lipo dobije nagradu. Svi ne mogu dobiti nagradu, ali vjerujte mi, mislim da smo tu vrlo objektivni. Što se tiče stručnog žirija, publika bira svoje, tu smo nemoćni, a što se tiče žirija, tu je stvarno, dosta se pokazalo da smo uvijek pogodili. Struka vodi glavnu riječ. Nismo sva sreća pogriješili ni u odabiru pjesama koje su primljene na festival, ni u nagradama koje su podijeljene. Evo, na samom smo kraju, Tomislave, kamera je vaša. Evo, pustite vi poziv gledateljima, splitskoj publici, što mogu očekivati na prokurativama, evo malo ovako. A ništa, ekskluzive, evo, pozivam naše Splićane, naše ljude koji su blizu, koji mogu doći fizički na festival, da dođu,
pozivam ljude iz cijele Hrvatske, samo je malo daleko, da dođu ovdje, da pogledaju to kako izgleda na prokurativi, jer prokurativu treba doživjeti na licu mjesta. Znači, ono što će biti na televiziji, znači, sva tri dana idu na nacionalnu televiziju, HRT, mislim da to nije valjda sad problem što ne, to kažem ovdje. Ne, nema konkurencije. Ovaj, znači, u direktnom prenosu ide i Momčilo Popadić i finalna večer, Josipa se snima, Petar Grašo se snima, znači, napravljena je velika investicija ljudi i trud da se to sve skupa zabilježi, jer ljudi vide tu nekakvu energiju i snagu i pozivam ljudi da dođu vidi to na prokurativi, koji ne stignu, mogu pogledati ispred malih ekrana. Evo, poštovani gledatelji, sve ste čuli, vidimo se na prokurativama, dakle od 7. do 9. srpnja, onda opet i 10. srpnja na Malom Splitu. Hvala na gostovanju. Hvala vama. Slijedi nam reportažni zapis iz prelijepe Baške Vode, jedne od najatraktivnijih turističkih destinacija na Jadranu. Od nekadašnjeg malog naselja, smještenog oko snažnog izvora pitke vode, gdje su se spadina Biokovskog grebena Svetog Ilije u 18. stoljeću nakon izgona Turaka spustili stanovnici naselja Bast, nastalo je veliko i poznato turističko naselje Baška Voda. Nekad naselje težaka i ribara, trgovaca i pomoraca, Baška Voda je izrasla u suvremeno turističko mjesto sa svim sadržajima i obilježjima malog mediteranskog gradića. U sastavu općine su naselja Bast, Baška Voda, Bratuš, Krvavica i Promajna. Na području općine se nalaze još i turističko naselje Baško Polje te selo Topići. Baška Voda je naseljena daleko poznato po svojim prelijepim šljunčanim plažama, pa je tako još prošle godine uvrštena na top 10 najljepših plaža Mediterana prema pisanju britanskog Daily Maila. Iza toga stoji višemjesečni trud općinskih službi koje uoči turističke sezone uređuju plaže kako bi u svom najljepšem izdanju dočekale prve goste. Općina Baška Voda možda pod Biokovo ima najdulje i najveće plaže. Već nekoliko godina, već deseta godina Baška Voda proširuje svoje plaže. Iskoristili smo proboj tunela Svetog Ilije od Republike Hrvatske, od Dudija. Dobili smo značajne količine. Gotovo svake godine po 20.000 kubika mljevenoga, čistoga žala, ne zemlje. Širimo naše plaže, normalno sa zaustavnim perima i svim što ide praktično to. Godišnja investicija je skoro do 2 milijuna kuna u plaže. Prošle godine je Baška Voda uvrštena među 10 najljepših plaža na Mediteranu i mislim da je to jedno priznanje koje imamo, a istovremeno na nacionalnom natjecanju Baška Voda je sa Dubrovnikom ušla u finale vezano za uređene i opremljene plaže. Luka u naselju Baška Voda smještena je u samom središtu naselja i pruža se u smjeru sjeverozapad-jugoistok i to u duljini od 400 i širini od 200 metara. Područje luke je podijeljeno na dva dijela. Dio luke je svrstan u luku otvorenu za javni promet lokalnog značaja, dok se preostali dio luke koristi za privezivanje nautičara kao luka posebne namjene. Urbanistički plan uređenja luka nautičkog turizma i luka otvorena za javni
promet Baška Voda donesen je 2013. godine. Tim planom područja Luke Baška Voda je osim na luku nautičkog turizma koja zauzima najveći dio površine te luku otvorenu za javni promet lokalnog značaja predviđeno za pješačke površine, kolne površine i parkiralište. U sklopu luke nautičkog turizma predviđena je gradnja objekata koji će služiti za potrebe nautičara. Također jedna izuzetno važna investicija. Vi znate da je Baška Voda praktično na izlazu sa autoceste tunelom Sveti Ilija. Praktično do Zagreba smo 3 sata vožnje, ali ovdje je zanimljivo do Međugorja smo isto jako blizu, možda niti sat vožnje. Plan općine Baška Voda do osnivanja nautičkog centra koji je u mojom, iza mene praktično možete vidjeti u kadru. Napravimo jedan veliki gat za mega jahte, odnosno za mini kruzere. I to je zaista velika investicija koju ćemo u dogovoru sa Splitsko-dalmatinskom županijom sa uredom za pomorstvo praktično zaokružujemo investiciju. Trenutna investicija nautičkog centra u Baškoj Vodi je negdje oko 20 milijuna kuna. Baška Voda je do sada uložila 8 milijuna kuna. Gotovi su grubi betonski radovi, normalno zbog turističke sezone mi smo zaustavili to još 1. svibnja. 1.10. startamo nazad. Negdje oko 1. svibnja sljedeće godine smatramo da će nautički centar praktično biti završen i da ćemo ga otvoriti pa negdje pred izbor. U tijeku je izgradnja kanalizacije na području općine Baška Voda. Projekt je vrijedan 5 milijuna i 400 tisuća kuna, od čega je čak 90% sredstava općina dobila iz europskih fondova. Ispušne cijevi kanalizacija za naselje Krvavica Bratuš koštaju nešto preko 6 milijuna kuna, 90% investicije iz europskih fondova, a preko nadležnog ministarstva dobila je općina Baška Voda. Jedini smo imali spremni projekte, troškovnike, napravili smo sve što treba, normalno u suradnju sa vodovodom iz Makarske, gdje smo mi suvlasnici od 20% vlasnici smo vodovoda Makarska. Provedeni su svi natječaji koji trebaju biti provedeni, izvršena javna nabava, radovi također startaju 1.10. i planira se negdje do početka sljedeće turističke sezone da bi radovi bili gotovi. Izuzetno surađujemo sa našom lokalnom akcijskom grupom, sa Lagon Adrianom. Osim općine Baška Voda, tu je uključeno cijelo Podbiokovlje, osim grada Makarske, naša Zagora, Imotski, Vrgorac, odnosno Omiš. To je jedan od najvećih lagova u Republici Hrvatskoj. Osnovna škola Bariše Granića Meštra u Baškoj Vodi osnovana je 1987. godine. Ime je dobila po Bartolu Graniću, učitelju koji je svojim djelovanjem odgojno i obrazovno utjecao na generacije Baškovođana kojima je na najbolji mogući način prenosio svoje znanja i iskustva. Zahvaljujući naporima općine i Splitsko-dalmatinske županije, učenici te osnovne škole uskoro će imati lijepo uređen okoliš. Županija Splitsko-dalmatinska na zahtjev općine Baška Voda u dogovoru sa osnovnom školom odlučila je financirati uređenje umjetne trave, odnosno i prostora za košarku. Tako da smo sa našim županom gospodinom Žabrnjom i normalno uz pomoć našeg dožupana, naglašavam, gospodina Ante Šošića i našeg pročelnika gospodina Đolonge za osnovno školstvo dobili 450 tisuća kuna. Radovi počinju ovih dana i do sljedeće školske godine bit će praktično sve završeno, da će djeca praktično imati uvjete ispred škole kao malo gdje u našoj županiji. Općina Baška Voda također je članica i lokalne akcijske grupe Adrion. Članstvo u toj akcijskoj grupi općini donosi mnoge pogodnosti, ističe načelnik Roščić. Pa donosu nam pravovremene informacije vezane za natječaje, za fondove, kako one koje raspisuje županija, nadležna ministarstva ili Europska unija. To su značajna sredstva, dosta ih je teško dobiti. Mi kao općina jedinica lokalne samouprave koji imamo neka iskustva, ipak je Europa zakomplicirala davanje sredstava, mora se praktično paziti na svaki zarez i na svaku riječ i tu imamo stručne osobe koje nam tu maksimalno pomažu. Urbanistički plan uređenja luke nautičkog turizma s prostorom centralne zgrade za potrebe luke i domicilnog stanovništva strateški je projekt razvoja za Promajnu. Detaljni plan luke Promajne je praktično završen. Pred sezonu, prije mjesec dana, napravio ga Urbos iz Splita i imamo zaista jednu jako dobru suradnju sa Urbosom iz Splita. Upravo krećemo na projektnu dokumentaciju, dogovor je tu oko dijela koji ćemo praktično isfinancirati. Očekujemo da će općina Baška Voda, koji će i tu biti glavni investitor, sad još neki sa mjesnim odborom Promajna, u narednom periodu pokrenuti samo završenje i uređenje luke Promajna. Unatoč nešto lošim vremenskim uvjetima u predsezoni, ali i zbog europskog nogometnog prvenstva u Baškoj Vodi će turistički rezultati ove godine biti na zadovoljavajućoj razini, a turistički djelatnici se nadaju kako će premašiti milijun noćenja.
Međutim, uvijek se radi u par dana gdje se nešto desi, je li to vremenski uvjet, je li to evropsko prvenstvo, ali u konačnici kad se sve to zbroji i oduzme, turistička sezona bude onaka kakva je bila godinu dana prethodno, tu se radi od plus minus 2%. Baška voda ima svojih milion noćenja registrirani. U stvari Baška voda je taj milion imala i prije Domovinskog rata, kad smo imali puno manje kapacitete i da je bolja inspekcija, nadzor, Baška voda bi sigurno mogla imati preko 1,5 milijuna noćenja, što je broj jedan u našoj županiji. I ovako smo 20 godina, ako ne prvi, onda među prvi dvoje. Evo, grad Split koji je neizrecivo puno veći od Baške vode sa 200.000 stanovnika i jedna općina koja ima 3.000 stanovnika, po broju noćenja smo praktično izjednačeni. Imamo problem državnih firmi, Adriatic kluba, odnosno Baškog polja, Krvavice, dječjeg sela koji ne radu, Krvavice dječje selo ne radu. Baško polje radi sa 50% kapaciteta, kad se to napravi Baška voda će biti sigurna destinacija broj 1 na Jadranu. Država je loš gospodar, Zagreb je daleko, očito se ne vidi, znate probleme same Krvavice, osim same luke, tako i onoga objekta u Krvavici. Znamo probleme u županiji Splitsko-dalmatinsko vezano za imovinsko-pravne odnose dječjega sela koje praktično isto ne radi, a istovremeno i Baško polje kao jedan od najvećih kapaciteta i najljepših kampova je u predstečajnoj nagodbi. Evo, ja napominjem da smo sada dobili jednog investitora. Nadam se da će nas pozitivno prihvati u Zagrebu. To je domaći čovjek, domaći kapital, jedna grupa iz Švicarske. Ako smijem to reći, nadam se, spremni su ljudi uložiti, otkupiti sve dugove, izvršiti dokapitalizaciju i u narednom periodu preko 100 milijuna kuna uložiti u dizanje kategorizacije Baško polja 3 i 4 zvjezdica, odnosno na maksimalno uređenje kampa. Što je do sad stvaralo poteškoće potencijalnim investitorima? Pa ne briga države. Mijenjali su se države, vlade, bez obzira koja je vlada bila. To se radilo. Radilo se ispod stola, ispod žita. Pravi investitori nisu mogli doći do niti u priliku da pričaju sa državnim činovnicima. Svim premijerima, svim vladama općina Baška voda je pisala. Nažalost, ništa se nije napravilo. Imamo sada taj jedan ozbiljan razgovor i ja se nadam, upravo smo preključe bili u Adriatic klubu, pa razgovarali s opravom da će ova naša investicijska grupa iz Švicarske, da ćemo uspjeti zadovoljiti praktično i dovesti Baško polje na nivo kako i zaslužuje. Naravno, to će otvoriti i brojne radna mjesta, što je u konačnici jako važno. Svakako, nekad je u Baškom polju radilo preko 200 ljudi, sada radi 50 ljudi presezonci i mislimo da ćemo to maksimalno uspjeti. Pazite, drugačije je kad to napravi neko kojemu je Hrvatska u srcu, domaći čovjek, drugačije je kad to dođe neko oprat neki kapital, malo našminka i preproda i ide to dalje. Onda se stvaraju razni problemi i svega toga ne bude ništa. Kad je riječ o investicijama, općina Baška voda uz pomoć Splitsko-dalmatinske županije uložila je u obnovu planinarskog doma u Bastu, a namjera je pružiti domaćim i stranim gostima još jedan oblik turizma. Iako većina stanovnika na području općine Baška voda živi od turizma, mnogi se još uvijek bave poljoprivredom. Nećete možda ići za tim, Baška voda ima priličan broj maslinika, nekoliko desetaka tisuća stabala, a investicija za sada pokojnjega gospodina Plenkovića u vinogradu u Baškoj vodi, odnosno najviše dječjeg sela, da ima skoro 700 tisuća loza, sigurno puno znači. Baška voda je planirala dvije zone male privrede, jednom će biti ta vinarija, bit će taj TTS, želimo praktično napraviti našemu zaleđu, Vrgorcu, Imotskomu prije svega i Omišu, da mogu naši OPG i poljoprivrednici nudi svoje proizvode turističkim kućama, restoranima na samom izvoru gdje se to i traži. Radimo i tu jednu bazu podataka, potrebe hotelijera i restorana i ono što naša Zagora proizvede. U jednom skorom periodu to će biti riješeno. Istovremeno i uljara koja se namjerava raditi u bivšemu kamenolomu, to je također u fazi dobivanja određenih papira na postojeće rušene zgrade. Baška voda će jako brzo napraviti svoju uljaru koja će biti jedna od najmodernijih uljara u Dalmaciji. Nema većih poteškoća kad je u pitanju demografska slika općine. Sve je više mladih obitelji koje odlučuju živjeti u Baškoj vodi. Tome u prilog idu brojne mjere kojima općina Baška voda nastoji olakšati roditeljima, a djeci olakšati učenje i osigurati bezbrižnije djetinjstvo. Grad Zagreb stalno priča o tome, već 10 godina općina Baška voda svim učenicima osnovnih škola daje besplatne udžbenike.
svim učenicima srednjih škola dajemo laptope. To je akcija koja kod nas stalno traje, ljudi to znaju, ljudi to cijenu. Mi onu razliku financiranja đačkih putnih karata, to radi općina bez ikakvih problema svake godine, pa će ove godine nagrađujemo najbolje učenike. To je jedan naš trend i možemo samo krenuti naprijed sa još većim iznosima, kao što ćemo povećati iznose po svakom urođenom djetetu u odnosu na drugo, treće, četvrto i peto, daj Bože i više djece. Mi smo jedna od rijetkih općina pod Biokovlja gdje ne pada broj stanovnika. Znači tu smo negdje u plusu, nadam se da će tako i ostati. Dakle, ima mladih obitelji koje odlučuju živjeti ovdje? Ima mladih obitelji. Pazimo pretežno da nam koncesije, javne površine pretežno dobivaju domaći ljudi. Toga se držimo. Vezove u luci isto tako dobivaju domaći ljudi. Svi oni koji se bavu i privredno i polukomercijalno. Vodimo o tome računa, oni to znaju cijeniti, svakako da to i vrati. Kako bi mladi ovdje ostali, treba im pružiti nekakav sadržaj, a sport je zato najbolji. Kako je razvijen sport ovdje kod vas? Pa, mislim da smo dobro, za razliku puno većih sredina. Nogometni klub Uranija je jedan od starijih klubova u Dalmaciji. Par godina se formira iza našeg Hajduka. Imamo planinarsko društvo, lovačko društvo, veslače, jedriličare. Uskoro uz nautički centar radimo i veslački centar, jedriličarski centar. I mislim da će to svakako pomoći da se omladina što bolje snaže, da udaljimo omladinu sa ulice i da im pomognemo maksimalno da u zimskom periodu, kad je dosadno, da se imaju čime baviti. Ovogodišnjoj uspješnoj turističkoj sezoni u Baškoj Vodi doprinijet će više od 50 različitih manifestacija kojima će mještani Baške Vode razveseliti domaće, ali i strane goste. Biće to prilika za predstavljanje bogate kulturne baštine toga kraja, ali i oplemenjivanje turističke ponude različitim koncertima, predstavama i ribarskim feštama, kako bi cijelome svijetu pokazali zašto je Baška Voda jedinstveni biser u podnožju Biokova. Español, ne razumije.
Bile su nam to Laura i Leona Radić sa pjesmom Čikita s kojom će se predstaviti ove godine i na 26. Malom Splitu u nedjelju na Prokurativama, a našu čakulu nastavljamo sa gostima u studiju, Danica Radostavljević iz Direkcije Malog Splita, dobro nam došli, i članovi Dječjeg zbora Srdelice koji nisu u natjecateljskom dijelu programa jer su Srdelice iz godine u godinu vokalna potpora svim našim izvođačima, no otvorit će Mali Split zajedno sa splitskim mažoretkinjama i to sa novom pjesmom koja se zove Srdelice kao izbor. Pjesmu čuvamo za kraj, s time ćemo zaključiti našu čakulu s vama i uopće našu emisiju. Danica, evo kako teku pripreme, sitno brojimo do Malog Splita. Što možemo očekivati u nedjelju? Evo, prvo hvala na pozivu u studio i hvala svim gledateljima koji nas gledaju i prate i podržavaju Mali Split već godinama. Ovu godinu je to 26. festival. Još evo, do kraja tjedna, nervoza je već na visini, zadnje pripreme su već u tijeku, gotovo sve. Materijali tiskani, pripremljeni, ulaznice u prodaji za sve zainteresirane. Ulaznice mogu nabaviti u prostorima Dječjeg zbora Srdelice u Petrovoj ulici 4, kroz jutro od 10 do 12 sati, poslije podne od 17 do 20. Tako na vrijeme ih obezbijedite, svaku godinu bude neka strka, frka na kraju, tako dobre, bolje ranije. I evo, čućemo ovu godinu 24 novo komponirane, novo napisane pjesme, njih 14 malih izvođača i kao i prošlu godinu oni malo stariji, znači mladi izvođači, njih 10 će biti u drugom dijelu festivalske izvedbe. Što je u stvari, evo kazat ćemo ovom prilikom, jedina prigoda, da tako kažem, ovim starijim izvođačima, tinejdžerima da se predstave, to je evo još uvijek taj stup drži Mali Split. Što se tiče nagrada, evo ove godine donijeli ste nam i u studio, dakle, plaketa Svetog Duje i Zlatna ribica, zaštitni znak Malog Splita. Kome idu plakete, kome odlazi Sveti Duje, kome Zlatna ribica, kakva je podjela? Pa, za Zlatnu ribicu već svi znaju da je to simbol Maloga Splita. Prvi Mali Split kad se organizirao, Zlatna ribica je bila glavna i jedina nagrada. I ostala. Tada. I ostala, ostarila zajedno s nama, uvijek simpatična i interesantna. Uglavnom, da ne nabrajam sad pojedinačno sve nagrade, uglavnom to su nagrade koje će biti dodijeljene po odluci gledatelja, po odluci stručnih žirija, znači žirija novinara, žirija skladatelja. Imamo posebnu nagradu Hrvatskog društva skladatelja koju oni svaku godinu uručuju jednom od izvođača. I potrudimo se baš da jedan dobar dio djece i mladih dobiju nagrade jer njima to jako puno znači. Oni se stvarno tome vesele. Svaku godinu svi izvođači dobiju neku uspomenu i plaketicu, knjižicu, CD i tako nešto. A oni najbolji, najspretniji, najvičniji, oni osvoje i neku od ovih malo jačih nagrada. I ove godine, kao i proteklih, stižu nam izvođači iz raznih dijelova Lijepe naše i iz inozemstva. Evo da čujemo malo. Pa da, evo, zadnjih par godina je postalo pravilo da imamo sudionike iz inozemstva. Ovu godinu su to dvije pjesme koje će biti tako izvedene. Jedni izvođači dolaze iz Bosne i Hercegovine, drugi su iz Poljske. Proširivat ćemo to svaku godinu. Jasno, sve ovisi o financijama, o podršci svih koji mogu izdvojiti nešto za podršku Malome Splitu. Tako da bi sad i ovom prilikom iskoristila da zahvalim svim sponzorima i svim medijima koji prate taj rad. Moram posebno zahvaliti gradu Splitu, turističkoj zajednici grada Splita, županiji Splitsko-dalmatinskoj i naravno turističkoj zajednici naše županije koji stvarno već godinama prate Mali Split bez iznimke. Mediji povremeno se uključe, a najveće hvala, jasno, televiziji Jadran koja već nije naš pratitelj, televizija Jadran naš je jedan veliki prijatelj. Mi se ovdje tako lijepo osjećamo i puno vam hvala što stvarno cijenite rad ove djece i njihov trud.
Toliko za danas što se tiče Čakule. Nama je ostalo sasvim dovoljno minuta. Evo da pozdravimo sve naše gledatelje, da ih pozovemo 10. srpnja, dakle na prokurative, na 26. po redu Međunarodni dječji festival Mali Split. Mi smo evo tijekom prošlog mjeseca i evo danas nastojali predstaviti neke od izvođača na Malom Splitu, a zaista onaj pravi spektakl kakav vam može prirediti samo Mali Split, pogledajmo zajedno u nedjelju na prokurativama. Današnju emisiju završavamo, odjavljujemo s našim srdelicama i sa novom skladbom koja se također zove Srdelice, a upravo je to pjesma koja će i otvoriti ovogodišnji Mali Split zajedno sa splitskim žaretkinjama. Hvala vam na gostovanju i hvala, vidimo se u nedjelju. Srdačan pozdrav. Se nam